Prije nego što možete ući u taj mir koji nadilazi svako razumijevanje, prvo morate biti ubijeni od svih iluzija kojima sada robujete, iluzija podjela. Ako se poistovjećujete, identificirate s rasom, vjerom ili bojem kože i čujete da je to s čime se poistovjećujete kritizirano i osuđivano, automatski ćete biti povrijeđeni takvom kritikom. Svaka vezanost, poistovjećenost je čelična šipka u zatvoru koji ste sami stvorili. Vaš jedini izlaz leži u nevezanosti. Luka 18:22, prodaj sve i slijedi me jer, Galačanima 13:28, u Kristu nema ni Grka ni Židova ni robova ni slobodnih. Vaše Sadašnje vezanosti ukorijenjene su u vama zbog vašeg sadašnjeg poimanja sebe. Vaša predodžba o sebi je mjerna jedinica kojom mjerite svijet. Sve se stvari prosuđuju u odnosu na vašu sadašnju predodžbu o sebi. Predodžba svakog čovjeka o sebi je vibrantna nota u kozmičkoj simfoniji, a ta nota automatski određuje vrijednost svih nota u odnosu na sebe. Promijenite svoju predodžbu o sebi. Procijenite sebe i automatski ćete promijeniti svoj svijet. Čovjek je oduvijek igrao gubitničku igru pokušavajući promijeniti svoj svijet, a sam je ostajao pri svojim sadašnjim vrijednostima ili predodžbama o sebi. Isus je otkrio ovaj zakon. Dakle, umjesto da promijeni ljude, promijenio je sebe, rekao je, a sada ja posvećujem sebe da i oni budu posvećeni u istini. Ivan 17:19. Otkrio je da je on uzrok svega što je vidio kao istinu u svom svijetu. Istina je taj mač koji ubija sve osim sebe, a ja jesam, vaša svjesnost osjećaja da postojite, jeste ta istina. Stoga biti poistovjećen s bilo čim drugim osim bivanja znači biti rob, ili ograničen onim s čime ste poistovjećeni. Čovjek vječno objektivizira samo ono čega je svjestan da postoji i zato se zauvijek kreće u svijetu koji je savršena personifikacija onoga što je on sam. Poslanica Titu 1:15. Čistima je sve čisto. To je velika prepreka onima koji neprestano osuđuju svijet. Rimljanima 8:1 nema, dakle, nikakve osude kod onih koji su u Kristu Isusu. Zabilježeno je da je mnoštvo napustilo Isusa kada je otkrio djelovanje zakona ovim riječima, Ivan 6:44. Nitko ne dolazi k meni osim da ga privuče Otac u meni. I Ivan 10:30. Ja i moj Otac smo jedno. Nisu mogli vjerovati da su oni uzrok svega što vide u svom svijetu. Nakon 1000 godina to je još uvijek veliki kamen spoticanja svima koji vide svijet kao nešto što se izvana treba promijeniti. Vi i vaša predodžba o sebi ste jedno. Vaša predodžba o sebi je slika koju ste napravili o svom ocu. Ova slika oblikuje vaš svijet prema vama, bio on dobar, loš ili ravnodušan. Vaš otac je vaš osjećaj svjesnosti postojanja koje vas ograničava na ono čega ste svjesni da postojite. Ako želite promijeniti svoj svijet, učinite to iskreno, znajući da ste sve ono što vidite u svijetu. Ti nisi ono što jesi zbog bilo čega na svijetu, naprotiv, svijet je ono što jest zbog onoga što ti jesi. Ovo što ti jesi je mjera ili vrijednost koju ste sami stavili na sebe. Ukratko, vaša predodžba o sebi je kalup koji Bog Otac, vaše pravo ja, koristi za stvaranje ljudi i okolnosti u vašem svijetu. Počnite transformirati svijet tvrdeći da ste ono što želite vidjeti izraženo u svijetu. Slijedite primjer Isusa koji je sebe učinio jednim s Bogom i nije smatrao čudnim niti pljačkom činiti Božje djelo. Sloboda se ne osvaja u znoju lica. Prestanite se hrvati sa svijetom, on je samo zrcalo. Jakov je bio oslobođen te kad je otpustio ono s čime se hrvao. Isto tako, bit ćete slobodni samo ako slijedite njegov primjer i riješite se svog problema ne poistovjećujući se s njim.
jer ono što je vezano na nebu, svijesti, vezano je na zemlji i ono što je razriješeno na nebu razriješeno je na zemlji. Upoznaćeš istinu i istina će te osloboditi. Ja jesam jeste istina. Dakle, u stvarnosti spoznati sebe uvjetovanog znači biti slobodan od onoga što ste u svojoj sljepoći vjerovali da jeste. Ostavi sve i budi samo ja i jesam.